Pozdrav gasari i gasarke, evo nas opet u još jednom videu i danas mi je stigao jedan paket koji očekujem već dugo vremena. Pogledajte, dva paketa zapravo. Imate 5 sekundi da pogledajte šta je unutra. Točan odgovor, aparat za varenje, jupi, napokon. Čekam ovaj dan već ono 3 godine. Mi je želja ima svoj aparat za varenje, da mogu sam sebi zavariti nešto kad mi treba i napokon se ostvarilo. Znači veliko hvala firmi Top Alati, evo vam link za njihovu stranicu, ostavite dole u opisu. Oni su mi poslali aparat i opremu, tako da obavezno pogledajte dole njihovu stranicu. Imaju sve žive alate, ono šta god možete zamisliti za radion, oni to imaju od dizalica, aparata za varenje, gedora, bušilica, doslovno sve imaju i cijene su jako pristupačne, tako da obavezno pogledajte njihovu stranicu, ostavit ću dole sve linkove u opisu i sad ćemo otvoriti i vidjeti šta su mi sve poslali. Ja sam to već malo otvorio, bio sam nestrpljiv i onda ćemo sve setapirat i probat varit prvi put u životu, to jest već sam vario prije par puta, kod Gorana u Zagrebu sam probao i kod Žunića na prošlom poslu sam probao varit i dobro mi je išlo, nije loše za prvi put, tako da ćemo sad mi to uvježba do kraja i onda ću ja sam na E36 popraviti ovo što ne valja. Znači zakrpat ću ove rupe u podu, tu ima taj čep okrugli, ali on je cijeli istrunija i onda ga neću vraćati, nego ću samo tu iskidat jedan kvadrat i zamijeni sa pločom tamo isto na drugoj strani, jer to je ta rupa ne služi ničemu osim ovdje za odvod vode, ali to onda ne treba, i tamo ono što je zaruzinavilo na onom tamo kutu ispod suvozačih vrata. Tako da ću danas to probat zavariti i popraviti i još ćemo vidjeti ako stignemo još neke stvari porješavati. Uglavnom tu što su mi oni poslali nije baš sve što mi treba zavariti, zato što kao što vjerojatno znate zavariti sa MIG MAG aparatom CO2 aparat, treba vam CO2 plin, zato vam treba ova CO2 boca plina, to sam morao ići danas kupiti. Unutra je CO2 plin i obavezno morate imati ovaj manometar gore ili mjerač pritiska ili mjerač protoka zapravo, da možete namještati koliko će vam plina izbaciti, da možete dobiti varka kao želite. Onda što sam još kupio, ovo je žica, welding wire, to je ova žica što stoji u aparatu, što izlazi kroz vrh i s kojom zapravo variš. Onda sam kupio ove rezervne vrhove na pištolju i ove rezervne unutarnje male vrhove iz kojih izlazi žica, neka se zna dogoditi da se unutra otopi žica i onda moram zamijeniti ili taj vrh. Kupio sam još ovaj mali magnet na L profil, tako da mogu variti prave kuteve i tako dalje. I kupio sam jednu kacigu, oni su mi poslali isto jednu besplatnu kacigu, to uopće nisam znao da će mi poslati, dogovorili smo se samo aparat za varenje da mi pošalju, oni su mi poslali još ovdje jednu kutiju sa rukavicama za varenje, s jednom kacigom za varenje i još neke njihove stvari, kemijske, upaljači, šalice i tako dalje, pa sam ja kupio tu još jednu sebi kacigu malo kvalitetniju, nije sad to ništa ekstra, platio sam ovu nekih 350 kuna, ali to će biti sasvim u redu. I još sam kupio limove, znači da možemo variti, kupio sam 4 komada ovih limova, ovo je 0,8 debljina, pocinčani čelik, tako da to je to što nam treba zavariti te podove. I ništa, sad ću otvoriti kutiju, unboxat ćemo aparat za varenje, ove ostale stvari i probat ćemo sve setapirati i probat ćemo malo variti. Evo nas ljudi, varim tu već jednu uru, 2 vremena sigurno vježban i mislim da sam uvatio ruku. Znači evo pogledajte, sad sam pokazao gdje sam vježbao, evo ovo je bilo kad sam tek počeo, ovo je lim 0,8 mm, znači ovo je taj lim, ajmo reći taj u autu na podnici, otprilike te debljine, jako teško je variti njega jer ga vrlo lako prigoriš, vrlo lako samo probiješ rupu kroz njega. I onda sam tu vježba zva Gorana tamo da mi da neke savjete koje će amperažu koristiti, kako šta, neku tehniku, i onda sam tu malo počeo vata ruku, evo pogledajte ovaj na primjer var, ovdje je odličan, i tako počeo sam vata ruku i sad mislim da sam je uvatio 100%, ovo sam zadnje zavario. Međutim, ovo je deblji lim, ovo je 1,5 mm, tako nešto. Ovo je vrlo lagano varit, pogledajte, ovo ide bez problema, iako su lijepi varovi i sve, ali je bi ga ovaj deblji lim pa je puno lakše varit, ali ovaj tanji lim to je ono, baš treba uvatiti mota, evo pogledajte ovdje na primjer, ovdje sam ga lipo zavarija, iako ovdje malo debel var previše jer sam koristio premalu amperažu, ali ono treba naći neki balans, ako koristim premalu amperažu onda se radi ovaj debeli var koji ne probija dole duboko, ako koristiš previsoku amperažu onda ga odmah izgori, ali onda treba ima i tehniku kako varit bez da ga progoriš. Mogu vam ne objasniti ukratko, napraviš jednu točku vara i onda ti kroz ovu kacigu, ako ne znate kako ovo funkcionira, znači ovo ima senzor i kad ja počnem varit on zatamni odjednom ovo staklo da ti ne šteti vidu, ti zapravo kroz ovo staklo dok variš vidiš samo tu malu kapljicu, ajmo reći tekućeg metala, i ti prvo napraviš jednu kapljicu i onda se samo nadovežeš na nju, znači napraviš jednu kapljicu pa onda sljedeći put kreneš opet od nje pa se pomakneš 2 mm tamo i samo točkaš trk, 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 trk. Svaki put se pomakneš 2-3 mm lijevo. Ideš samo tako malo pomalo, onda kad napraviš recimo cenat 2, onda malo staneš da se oladi metal, cuk, cuk, i tako ideš lagano. Tako da, evo pogledajte ovaj var, ovo mi je ovaj zadnji var, pogledajte kako je ispopao pari. Seks teški ovaj gore, pari odličan. Mislim nije odličan, ovo sam s obe strane zavario. Ovo je sad, ovaj var ovdje je tvrđi nego ovaj ostatak metala, to neće pukni, nema šanse. Tako da mislim da sam uvatio ruku i potrošio sam sve ono refuže metala što sam našao po garažu. Mislim imam ono još 3 ploče, ali to ne želim dirati, to želim tamo iskoristiti na autu. I mislim da sam spreman, da sam uvatio ruku i da možemo probati tamo zavariti prvi komad. Mislim prvo trebamo ispilati, znači ovo mi je plan. Plan mi je fleksericom, evo krenut ćemo od ovoga, ovo mi se čini najlakše. Ovo ću otpilat ovako oko ove rupe kvadrat jedan i onda ću taj lim što sam otpila ću uzeti i označit markerom isti komad lima na ovome. Označit ću ovako istu veličinu lima, odreza fleksericom i onda ono testirat, vidit je li to ta veličina, ako nije malo još pobrusit. Kad uvatim veličinu, prvo moram malo ove rubove fleksericom kinit ovu boju da bolje vata var i ništa, neću to prislonit, samo ga puntaš na jednom dijelu, onda ga namišti s drugi dio, puntaš drugi dio, kad si ga punta unutra onda možemo lagano početi variti ono kao što sam pokazio malo pomalo. Mislim da bi to trebalo onda na kraju ispast kako treba. Evo ćemo krenuti s tim najlakšim komadom pa ćemo onda kasnije onu ruzinu popravljati. Mislim ne znam da ćemo li danas uopće stići, već je 10 uri, ali na veze idemo probak pa koliko stignemo. Jebemo ljudi, ipak danas neću moći to dovršiti, zato što sad kad sam skinjao ovu podnicu sam usporedio s ovim limom što sam kupio i jedno duplo deblja ova podnica. Ne možete vidjeti baš na kameri, ali uglavnom ovo je negdje između 0,8 i 1 mm debelo, a ova lim što sam kupio je 0,6. Tako da je pretanko, jer tamo u dućanu kad sam kupao nije nigdje pisalo koja je debljina. Nego sam pogledao i parilo mi je na oko 0,8, ali jebi ga, falio sam. Tako da onda neću danas sa tim limom ništa varit, nego sutra ići kupiti pravi lim za to. Međutim ima jedna stvar koju možemo danas napraviti, to jest večeras, a to je, rekao sam vam, onu braketicu od pedale gasa možemo otpilati, onda staviti gas, vidi kako treba doći i ponovno zapuntati i zavariti. Tako da ćemo onda to sad napraviti, pogledajte tamo, ne znam, možete vidjeti. Evo, znači otpilat ću braketicu totalno i onda ćemo zavariti kao treba staviti. Evo ga ljudi, pogledajte, gas je montiran 100%, ono čvrstije neće nigdje, evo pogledajte, znači kad se izvuče gas ovoga postolja, znači postolje se zavida gore, inače se u tu vidu zavida kad je onaj obični gas na sajlu, tu bude onaj stoper, da kad daš pun gas da ti ga zaustavi na kraju ka. I to je ista ta vida se koristi, mislim nije ista vida, moraš staviti drugu vidu, običnu vidu, ne stoper, i samo moraš dole otpilati ovu bazu i prevariti je na drugačiji način, znači to je sam napravio tako da sam otpilača bazu. Prvo sam pripremio dole ovu površinu. Kad sam je otpila sam malo podbija, napravio sam rupu podbija zato što nisam mogao doći do ovoga vara tamo iza sa fleksericom. Pa sam onda morao sa ovim litom. Onda sam ga stavio ispod i tuka čekićem da puknem taj var. Ja sam ga uspio, sam ga pukni, međutim usput sam napravio rupu kroz pod. Ispunio sam tu rupu sa varom. Ja sam pobrusio sve da lipo bude ravno. Onda sam uzeo ovu braketicu, tamo je očistio dobro sa onim var vilom na bušilici. I onda sam nju klika u ovo postolje. Postolje zavida gore za u vidu. Stavio papučicu gasa i točno pozicionira kako treba biti, ono da stoji ravno 100%. I onda sam samo zapunta bazu 2-3 puta. Skinija ča plastiku i onda je ostala sama baza dole. Onda sam lipo zavario ono do kraja kako treba. I ovarovi su ispali odlično. Ne znam možete vidjeti na kameri. Ali to je to. Evo sad ćemo samo još antikorozin staviti tu priko tog golog metala što je ostalo da ne zarđa. I onda je to sve spremno. Evo pogledajte sad kad sam skinio kako izgleda ta baza dole zavarena. I ništa ne sam namazao antikorozina i to je to za večeras. Evo me ljudi. Čistio sam garažu zadnjih uru i po tako nešto. Možda čak i dvi. Nemam pojma koliko je prošao. Uglavnom pogledajte malo sam doveo reda ponovno, znači vidite ovdje sam sve očistio, ovo sam sve raskrčio, tu sam samo stavio dizalice, para za varjenje sam stavio tu sa bocom, ovaj stol sam raskrčio, ovaj ovdje, sve bilo puno, tamo su bilo ne sve kutije, ono... Ja sam doslovno 5 ogromnih kutija u garaži praznih koje samo stale i zauzimale mjesto. Tako da sam sve lijepo očistio napokon. Rekao sam ono svako tjedan dana otprilike treba čistiti u garažu. Sad sam očistio, sutra će opet biti malo izneređena i za tjedan dana će opet biti zakrčeno. Sve morat će se opet raditi generalka. Ali ja bi ga tako kad imaš malo prostor pa ne moš priuštiti da ti stoje tako stvari predugo. Jer se zakrči odmah sve. Uglavnom evo ništa. Evo pogledajte, već se skoro sužila skroz ovaj antikorozin. To je sad sve zaštićeno. Tako da ću sutra kupiti taj deblji lim. Ja ćemo to sve sutra variti. Nadam se da ću uspjeti to kupiti sutra. Sutra je subota. Ne znam gdje bi to mogao kupiti. A valjda ću naći negdje šta ja znam. Uglavnom ništa vidimo sutra je boj. Evo me ljudi nazad u garaži. Pogledajte, uspio sam nabaviti lim nekako. Računao sam da danas radi Bauhaus do 8. I onda sam na novu 4 se sjetio kao moga bić kupio lim. I upisao u Google kada ono Bauhaus radija do 2. Jeboga ja. Zašto je danas subota. I ništa sam zvao par ljudi i uspio sam nabaviti. On mi je posudio onaj limar što mi je prvo počeo raditi E36, tako da hvala njemu. I ništa, sve imamo sve što nam treba da danas popravimo svu ruzinu u cijelom autu. Evo pogledajte, to ste već vidjeli, jučer sam tu izrezao ovu rupu. I ništa, sad ću to uzeti, stavim na komad lima, odrezati isti takav komad i onda pripasati to tamo i zavariti i zaštititi da bude sve lipo kad turnica. Evo ga ljudi, pogledajte, zavareno je, sad treba pogruziti malo varove. Varovi nisu baš ono najlipši ikad na svijetu, ali mislim da će držati. Imao sam problem da je ova ploča bila malo vijugava, ajmo reći, prije, ona rupa, gdje je bila rupa. Kada sam to ispila, ostalo je tako vijugavo. Mislim da sam treba prvo to izravnat čekićem i onda tek ispilat. Kad sam probao test fitat ploču dok je još bilo sve vijugavo, stala je tamo što se tiče dimenzija, međutim bilo je vijugavo, onda se nije sve laj napalo baš. I kada sam istuka sve lipo izravna ovaj pod, onda se više nije laj napalo što se tiče dimenzija. Tu mi je falilo 2 mm dužine i tamo isto 2 mm. I onda sam morao te dvije strane ispunjavati sa varom tu rupu. I onda mi je to malo stvaralo probleme jer je to puno teže ispunjavati. Ako rupu sa varom puno lakše je progorit metal. Ali evo na kraju sam uspija. Nije loše za prvi put u životu da vari nešto na autu. Tako da ću sad izbrusiti ove varove. S tim da imam samo neke stare bruseve. Danas je subota, nisam imao di kupit. To jest jesam, ali se nisam digao na vrijeme. Gledajte, imam samo neke bruseve koji su pare potrošeni totalno, tako da ne znam hoću li uspjeti sa njima to izbrusiti. Mislim hoću, samo će mi treba puno duže nego što bi mi trebalo da ima nove bruseve. Ali nema veze, idem to proba izbrusiti pa ću mi što će biti. Eto ga ljudi, pogledajte, riješeno je, zavareno sve, obrušen višak i to je sad tu. Nije idealno baš sa fleksericom brusi varove zato što je ono, ne mogu pogoditi točno var i onda je vrlo lako je okolo brusi malo i onda stanji žlim dodatno, međutim pazija sam da ga ne stanjim previše. Tek sam ovdje na jednom dijelu probija limu, ovdje kad sam brusija nešto jako i samo sam probija ono, rupu napravija dosta veliku. Ja se mora ispunjava varom ponovno pa opet brusit, ali uspija se na kraju sve. Ne mora to biti nešto sve najljepše i najbolje, ipak je to driftalica, to samo da... Zapravo ne znam zašto sam uopće to radio. To sam radio tek tako jer nisam mogao vratiti onaj čep jer je bila preruzina pa ono da ne ostane rupa sam tu ispunio. Planirao sam i s druge strane raditi, ali sad nemam pojma bili ne bili. Dosta mi je ovo trebalo, ono sve skupa možda 2 ure. Zato napraviti od rizanja, varenja pa brušenja i jako je neredno. Cijeli auto je sad pun, pogledajte ovo. Cijeli, ne znam možete vi na video, ali cijeli auto je pun ovih, evo pogledajte, pun tih, ajmo reći, prašine od brusenja. S ove druge strane, taj čep isto malo je trul, ajmo reći, ali on tu stoji ka. Sad ne znam bili to išta dira. Tako da ću to sutra radit, jer bi sad je Adrian Stream, već je 8,5-9 sati, ne znam nijak koliko. Tako da idem gore udrit Adrian Streamex, koji ste već vidjeli, i onda ćemo sutra nastaviti ovo. Evo me ljudi nazad u garaži, Uskrs je, tako da sretan Uskrs svima koji slave. I mislim da je vrijeme da nastavimo varit. Kao što ste vidjeli, zavarili smo pod, to je riješeno. I sad ćemo se baciti na drugu stranu, tamo popraviti onaj zarđani tamo kut i tako dalje. What the fuck? To pauk jebeni. Ne znam što je, ali nešto je. Evo kao što vidite, ovdje je problem. Znači, ovo je totalno trulo ovdje. To jest, čak ovaj lim okolo nije to, samo je to je rupa. Ovo je ovaj strukturalni dio zada treba zaštititi. I ovaj pod nije totalno trul, ali isto nije baš u nekom najboljem stanju. Ne znam bi li to minja ili ne. Pogledajte, ovdje je zato trulo. Oko ove rupe. Tu je lim totalno pa mogli bi okidati taj cijeli dio tu i zamijeniti to sve što bi moglo biti rulo. Ništa, idem prvo onda flexon okidate ovaj pod, znači tu ćemo okidati ovako nešto. Ne znam sad točno dokle, mogli bi skroz do tamo. Ovdje isto pogledajte se vide neke rupice. Mogu tu kad se vidu probiti. Ovdje dole je totalno trulo. Tako da ćemo to sve sad okidat i onda ćemo vidjeti kad to okidamo šta ćemo s ovim gore. Pogledajte, zavarena je ploča, odlično mi je ova ispala puno bolje nego ona prva tamo. Znao sam sad na šta trebam paziti i odradio sam to podosta bolje. Tamo sam zavario one sve rupe što su bile ovdje, tako da je to sad sve zatvoreno. Sad je ovaj, ajmo reći, zatvoren ponovno auto od izvanka. Evo samo triba, to ću sutra dovršiti, treba staviti ovdje jednu ploču. Lipo da bude sve zatvoreno kao tvornica i onda će to biti bomba. I normalno treba ove varove malo pobrusiti, ali dobro je, već sam ga ušemija. Naučio sam puno bolju tehniku nego jučer sam malo eksperimentirao, malo jedno, malo drugo probavao, malo treće i ovdje sam isto probavao svašta različite amperaže, različite volte, različite tehnike. I našao sam neku koja je najbolja. Mislim, ne znam li to najbolja tehnika, vi varioci ćete znati, uglavnom šta sam sad našao da mi najbolje ide. Znači samo ga držim na jednom mistu, samo držim ga jednu sekund na jednom mistu, pustim, čekam da se malo ladi jednu sekund, dvi i onda puno držim opet na jednom mistu i tako baš napunim sa metalom to jedno misto i onda to se lipo slegne dole, onako kad ideš prebrzo, onda samo radiš brdo metala, ide put gore, ne penetrira dole i ne spaja ga kako triba. To sam baš sve skužio baterija, znači išla sam tako punat po punat i držala bi nekih sekund, napunja bi metal na jednom isto, onda bi išla dalje, pomaknija se 2-3 mm, opet trrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrr i tako dalje. Tako da ništa, idem ću ja malo selo nešto pojist, prouzat se za Uskrs, da se vidimo sutra, buvaj. Evo me nazad ljudi, idemo nastaviti tamo gdje smo stali. Znači sad ćemo, ne znam ja šta bi mogli prvo, uglavnom, ali mogli bi prvo recimo izbrusiti varove i onda namazati antikorozin tamo unutra, izad ove ploče šta trebam zavariti i onda okidati ovu ploču i zavariti je, ponovno pobrusi varove i finalno namazati dik masu i tamo i ovdje, sa obe strane i od ispod i gore. I onda će to biti to, ja mislim što se tiče limarskih radova. Sad se razmišljam kad sam već tako polimarija to sve popraviti u ruzinu, da onda i pituram cijelu unutrašnjost auta, bilo bi baza. Da ono lipo sve očistim, pripremim i da pituramo unutra, ne znam, u crnu ili neku boju. Predložite u komentarima koju bi boju mogli. Izvanka još ne znam koju ćemo boju, to sam da Eli da odluči pošto je njena šasija pa da ona izabere boju, ona se misli između neke svjetlo roze i neke svjetlo plave. Meni je draža ta roza, iskreno, ona nije baš roza roza nego onako ona bljeda, bljeda skroz roza, onako ne znam kako je ono opišen. Uglavnom baza bi bila boja i sad ne znam iznutra šta bi dobro išla uz tu rozu, vjerojatno crna ili bila. Tako da ne znam, napišite u komentarima šta mislite. Ljudi, ipak neću sad stavljati onaj komad tamo što fali, zato što sam zaboravio da trebam prvo antikorozin, stavim unutra da se sve lipo osuši, pa ću onda sutra vratiti taj komad. Evo pogledajte, znači već sam lipo pobrusija, namaza antikorozin i po ovoj ploči i tamo unutra i sad će se to dosta sve lipo osušit i onda će biti spremno za dovršit. I u međuvremenu sam izvuka su ovu spužu šta je bila tu izad na firewallu, ajmo reći. Pogledajte, napunio sam punu kesu. Sad još gledam ovu rupu ovdje gdje inače bila klima, mislim da bi to treba zatvoriti, mislim da je to opasno držati tako. Evo pogledajte, to je ova rupa, mislim da bi mogla sutra napraviti komad lima i zavariti unutra, da se ta rupa pokrije, da to bude začepljeno, zašto tu inače dođe ona ventilacija i tu začepi rupu, a sad kad nema ventilacija onda ostane tako rupa, tako da bi mogla i to riješiti. Idemo sa Adrian Streamex, pa se idemo sutra i buvaj. Evo me ljudi nazad u garaži, ovaj video koji sad gledate treba biti sve jedan video i u editu sam skužio da sam ono već po ure videa edita i da sam tek na pola sa klipovima, onda sam odlučio ga samo razdvojiti u dva dijela, pa sam onda morao improvizirati kraj i početak novi i tako dalje, ali valjda nisam ništa skužio, mislim da sam sve dobro napravio. Uglavnom ništa, nastavljamo sad sa limarskim radovima. Kao što ste vidjeli, napravili smo ovaj ovdje dio, napravili smo onaj tamo dio, sad ćemo zavariti u gornju ploču, da to završimo skroz taj kantun i onda ćemo se baciti ovdje na ovu rupu da je začepimo. I još jedna stvar, ja sam vam pokazao u prošlom videu, pogledajte, ovdje je rupa, neko je nešto tu bio probušio radi nečega, onda je uvatila ruzina i istrunila je tu cijela taj dio, tako da bi trebali tu otpilati ovakvu kockicu i zamijeniti s novim limun. Evo ljudi, uzmemo pauzu od varenja, pogledajte ovu. Uglavnom, doslovno je napada snig jebeni. Evo sad pada snig. Pogledajte mi, auto mater. Snig. Znači doslovno pada snig u 4. mjesecu u Splitu. Koliko je globalno zatopljenje, what the fuck. Uglavnom, evo, pogledajte, tamo sam završio varit. To je to otprilike. Malo ću pobrusi varove, čisto reda radi i to će biti to. Evo ga ljudi, pogledajte. Very nice. Ovdje sam uspio malo ispraksirat ove varove jer je bilo malo lakše zavarit. Evo pogledajte na primjer ovo, nije loše. Ovaj ovdje dio isto nije loš. Ovo ovdje sam prvo radio, evo ovdje ovaj dio. I ovo u sredini sam prvo radio, to je ispalo očajno. Ali sam se kasnije upraksirao, pogledajte ovdje na primjer ovako. S ove strane isto nije loš. Tako da to je sad zavareno, ta rupa je začepljena. Sad ću izvaditi sve iz auta, sav ovaj alat, usisat auto po zadnji put i namazat antikorozin tamo po onome, dole po onome što sam zavario i onda bi bilo to otprilike što se tiče unutrašnjosti. Osim ovog ovdje dijela, ove rupice ovdje što ne znam uopće hoću li dirat ili će ostaviti, ali to ću vidjeti sutra. Eto ga ljudi, sve je riješeno, namazao sam antikorozine, ove se skoro sušio, usisao sam cijelu unutrašnjost, sve opet sve lipo uredno i čisto i nije puno špene. Još jedno veliko hvala Top Alatima što su nam omogućili ovaj predobar aparat za varenje i sad napokon možemo raditi ovakve stvari i nadam se u budućnosti, u bliskoj budućnosti da ćemo raditi jedan roll cage. Ne znam će li to bi u ovom autu, vjerojatno oće, jer ovaj auto izgleda tesni kunić za sve nove postupke što uči na njemu, ali za sad nam dobro ide. Mogli bi roll cage isto u njega ubacivati uskoro, međutim to tek nakon što ubacimo motor, nakon što se provozamo par puta i tako dalje, nećemo sad početi raditi roll cage pa onda opet mjesec dana da je auto van funkcije. Za roll cage mi treba još onaj tube bender, to je savijač cijevi i treba mi noćer, to ne znam kao se to kaže na hrvatski, ali uglavnom da možeš vrh cijevi zaoblit onako da taman sjedne jedna u drugu cijev. To bi treba kupiti savijač cijevi, ima ovdje u Hrvatskoj za kupiti neki onako bez veze, možda ću to uzeti, a ima u Americi malo je skuplje, ali ne vjerujem da ću sad toliko ulaga novaca u opremu za radi roll cage, ipak se neću s time bavi, nego ću samo sebi napravi 1-2. Sad kad imamo aparat za varenje, samo nam fale još ta dva alata i onda praktički možemo raditi roll cage i ono sve živo za napravi trkače auto ovdje u garaži. Sad kad smo sredili ovako unutrašnjost, još ćemo vidjeti hoćemo li pituravati unutrašnjost, to ćemo još razmisliti. Mislim, najlakše je piturat, samo je problem je bi ga pripremit, onda bi, kad bi to još radit, onda bi trebali sve žice ogoliti iz cijelog auta, trebali bi sve poskidave, pojaseve, volan, stup volana, ovo sve bi trebali poskidat, totalno da ostane samo gola šasija. A onda kad već piturajmo unutrašnjost, onda bi trebali pituraj motorni prostor, onda treba i tu ovaj ABS, ovo sve maknića, brake booster, trebalo bi doslovno sve ostavi golu šasiju, da to napravimo kako treba, ali možemo fušer recimo samo ovako malo mulde piturati ovo okolo, čisto reda radi, možemo ići na tu varijantu, ali ne znam, to ćemo još odlučiti, vidit ćemo. Imam update za onu glavu šta čekam u tokara već 3 tjedna. Kao što znate, mi smo mislili da je samo jedan ona cikotina u glavi, onda kad je tokar uza glavu, popraviti tu jednu cikotinu, išla testirat na pritisak i ono je naša još 2-3 cikotine takve i onda on to 3 puta popravlja, varija, testira pa varija pa testira i svaki put je negdje puštalo i onda nije više ima ni volje ni vremena se zajebavati, onda je poslao to u svog nekog suradnika u Zagrebu šta se samo bavi time, samo čovjek vari glave i rekao da njemu treba 2 dana, otprilike 2 do 3 dana da to zavari, napravi, da pošalje nazad iz Zagreba, tako da nadam se da će biti glava ili do kraja ovog tjedna ili početak sljedećeg tjedna gotova i onda kad dođe glava onda u 2-3 dana možemo sastaviti cijelo auto i ići se prvi put provozat. To jedva čekamo ja i Jelčica, je tako? Da. Da Jelčica baci prve boki u životu, vidjeli smo kako se zna vrtiti, međutim sad treba me naučiti da uspije spojiti svi 3 čoše, u boku teško, da nauči koristi ručnu i tako dalje i onda kad nadamo se Mile Gašer otvori onu stazu šta treba otvoriti, navodno će biti otvoreno ovo lito, ako svi radovi pođu kako bi trebali ići i onda da Ela može tu cijelu stazu izdrifrat sama, uspjeti to. Bravo. I ništa ljudi, to je bilo to od ovog videa, hvala gledanju, aj boj!